Evo, generale, ja ću se složiti s ovim, ovo je jedna velika, ali nenadana pobjeda oporbe na Odboru za nacionalnu sigurnost. Dakle, prvo je bilo da ne možemo uopće predložiti zaključak da se o stanju ilegalnih migracija raspravlja na plenarnoj sjednici. Kada sam se pozvao na poslovnik, morali su tu točku staviti na glasovanje, ali budući da nije bilo zastupnika Hrebaka, oni su prebrojali samo koliko ima glasova za. 4 glasa za, kao nije zaključak prošao. Kažem ja, da, ali koliko ima protiv? Protiv samo 3 glasa. I zaključak je prošao. Ja sam uvjeren, dakle, da smo ovim natjerali vladajuće da se ovoj bitnoj temi raspravi. Na potezu je sada predsjednik Hrvatskog sabora, Gordan Jandroković, za kojeg se nadam da neće ignorirati stav najvažnijeg odbora, saborskog odbora koji se bavi nacionalnom sigurnošću i unutarnjom politikom, koji zahtjeva da se izvješće o stanju ilegalnih migracija raspravi na plenarnoj sjednici sabora. A možda ljudi ne znaju o čemu se ovdje radi, možda nisu toga svjesni. Dakle, osim ovog, dakle, vi prekršite zakon. Znači, ovo je po prvi put u povijesti čovječanstva kada netko ko prekrši zakon dobije sve moguće beneficije. Da. Dakle, pozovete se, prekršite zakon, ne prelazite granicu tamo gdje se granica prelazi, prelazite je bez dokumenata, vi ste počinitelj, dakle, prekršaja, ugrozili ste suverenitet Republike Hrvatske, državnu granicu, pozovete se na azil, dobivate sve moguće pogodnosti. Ali nije to jedina stvar. Ova druga stvar o kojoj je govorio kolega Sačić je jednako opasna, možda još više opasna. Dakle, ako vas zateknu u prekršaju, a vi se ne pozovete na azil, daju vam, dakle, tu obavijest da ste počinitelj prekršaja i daju vam 7 dana da napustite Republiku Hrvatsku. Što u tih 7 dana ti ljudi rade u Hrvatskoj? Jesu li svi, ja vam postavljam pitanje, i ko to kontrolira i kako to kontrolirati, jesu li svi koji su dobili takvu obavijest o počinjenju prekršaja napustili Republiku Hrvatsku, gdje su otišli, o kojim se ljudima radi? Ono što nas zanima je sigurnost naših građana, naših obitelji, naših žena, naše djece, to je naš prioritet. Dakle, nikome se nemamo namjeru opravdavati. Ja sam jučer rekao jako teške riječi na odboru, budući da je bilo slabo medijski popraćeno, ponovit ću ih. Civilne udruge koje potiču krijumčarenje ljudi, treba se dobro ispitati tko ih financira, s kojom svrhom, i treba ozbiljno razmisliti da se pokrenu postupci, dakle, protiv njih, zbog kršenja hrvatske granice, državnog suvereniteta Republike Hrvatske i hrvatskih zakona. To je broj jedan. Tako se ponašaju suverene nacije i tako se vodi suverena politika. Nikome se nećemo opravdavati, niti će se hrvatska policija, kada preuzmemo vlast, a to će biti uskoro, opravdavati zbog toga što štiti državnu granicu. Pazite, da se zbog civilnih udruga i oni koji provode takve politike i zagovaraju otvorene granice i što je moguće veću socijalnu pomoć, a vidimo gdje je to dovelo zemlje zapadne Europe, jedna Danska ima izrazito strogu imigracijsku politiku, jer su vidjeli gdje to vodi, visoka socijalna pomoć, otvorene granice, jednako katastrofa. Što je Njemačka željela? Njemačka je željela jeftinu radnu snagu. Što je dobila? Dobila je ljude na socijalnoj pomoći koji se ne žele uglavnom integrirati u društvo i koji ne žele prihvatiti način života koji mi ovdje živimo godinama. Dakle, mi ćemo čuvati naš način života, mi ćemo čuvati naš identitet, nikom se opravdavati nećemo, to nek se opravdavaju Plenković, Božinović i ovi klimavci na daljinski iz Brisela, a ovi koji zagovaraju politiku otvorenih granica i visoke socijalne pomoći onima koji krše zakone Republike Hrvatske, ti će, ja sam uvjeren, s vremenom ušutiti i vidjeti da to što su zagovarali, da je to protivno interesima Republike Hrvatske. Ovo je velika pobjeda, dakle, oporbe na Odboru za nacionalnu sigurnost. Drago mi je da je general Sačić inicirao ovu sjednicu. Drago mi je da je moj zaključak da se stanje o ilegalnim migracijama, izvješće o ilegalnim migracijama Ministarstva unutarnjih poslova raspravi na plenarnoj sjednici. I ja vas molim,
Ne zanima me što će sada reći Mario Kapulica, jedan potpuno nebitan tip, zanima me samo što će na ovo reći predsjednik Hrvatskog sabora. Odbor za nacionalnu sigurnost, ne Nikola Grmoja, ne zastupnik Sačić, ga je pozvao da izvješće o stanju ilegalnih migracija stavi na plenarnu sjednicu sabora. Zanima me samo datum rasprave. Hvala.